Je, naravno da sam trenirao Stojanovića i naravno da sam razgovarao sa ljudima iz Dinama kad su ga oni uzmali. Nikad se ne može garantirati kad radite sa živim ljudima, međutim to je jedan izuzetno potentan dečko, izuzetno veliki talent. Naravno da postoji još rupe u njegovoj izvedbi nogometne igre, međutim gotovo sam uvjeren da ako se ne dogode neke bitni poremećaji u smislu nekih većih ozljeda, da će on napraviti jednu sjajnu karijeru i da će Dinamo s njim profitirati u smislu da će on dati puno dobrih partija za Dinamo, a i da će ga uspjeti transferirati u određenom trenutku za puno veći novac nego što je sad uložio.